Dame i gospodo, dragi uzvanici i nagrađeni, dobrodošli na svečanu akademiju kojom obilježavamo praznik Hrvatske zajednice, dan izbora prvog saziva Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji. Dame i gospodo, poštovani uzvanici, srdačno vas pozdravljamo na svečanoj akademiji kojom obilježavamo praznik Hrvatske zajednice, dan izbora prvog saziva Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji. Ovaj iznimno važan događaj dogodio se na elektorskoj skupštini održanoj 2002. godine, upravo na današnji dan u Subotici. Time je po prvi put uspostavljen institucionalni okvir manjinske samouprave Hrvata u Republici Srbiji, sukladno tada važećem zakonodavnom okviru. Peti je saziv i danas tako obilježavamo 23 godine djelovanja krovne institucije Hrvata u Republici Srbiji, godine ustrajnog zalaganja za prava, dostojanstvo i boljitak naše zajednice, ali i doprinos razvoju društva u cjelini. Kao zajednica rastemo i sazrijevamo, a danas svjedočimo otvaranju novih perspektiva, jačanju položaja u domicilnoj državi te sve snažnijoj zauzetosti matične domovine Republike Hrvatske. Rastu mogućnosti, ali i naša zajednička odgovornost. Tradicionalno u okviru današnjeg praznika Hrvatsko nacionalno vijeće dodjeljuje priznanja pojedincima i skupinama za doprinos u obrazovanju, kulturi te za društveni rad u hrvatskoj zajednici. Među brojnim pomacima važno mjesto zauzima blizina i podrška Vlade Republike Hrvatske, Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, brojnih hrvatskih županija, gradova, općina, pojedinaca.
Večeras su s nama i dragi nam gosti. Jasna Vojnić, izaslanica predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića i predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća. Marin Piletić, ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Republike Hrvatske. Demo Beriša, ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Republike Srbije sa suradnicom. Monsignor Ferenc Fazekaš, subotički biskup. Velimir Pleša, generalni konzul u Generalnom konzulatu Republike Hrvatske u Subotici sa suradnikom. Ivan Zeko Pivač, privremeni otpravnik poslova i zamjenik veleposlanika u Veleposlanstvu Republike Hrvatske u Beogradu. Marija Mesnjak i Eva Zorica Bubreg iz Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Igor Pavelić, gradonačelnik grada Belog Manastira. Srđan Samardžić, pomoćnik gradonačelnika grada Subotice za oblast komunalnih djelatnosti i javnog poduzeća. Davor Francus, pomoćnik gradonačelnika grada Sombora. Silvio Jergović, voditelj podružnice Hrvatske matice iseljenika Vukovar. Prečasni Tomislav Lasić, kancelar Srijemske biskupije. Karolina Bašić, ravnateljica novinsko-izdavačke ustanove Hrvatska riječ. Josip Bako, vršitelj dužnosti ravnatelja Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata. Nataša Mijačika, ravnateljica Nove školske knjige u Beogradu. Pozdravljamo elektore, vijećnike, dopredsjednike svih 5 saziva Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji. S nama su večeras svećenici, redovnici i redovnice, te predstavnici crkve koje srdačno pozdravljamo. Pozdravljamo ravnatelje osnovnih i srednjih škola, te sve djelatnike u prosvjeti. Drago nam je da su sa nama predsjednici i predstavnici brojnih hrvatskih udruga iz raznih mjesta. Na kraju, ali ne manje važne, pozdravljamo sve vas, dragi nam goste. Koliko godina može brzo proći i koja smo sve važna postignuća ostvarili, pokazat će film koji slijedi. Uživajte u retrospektivi godine. Ova godina bila je puna izazova, ali i velikih iskoraka koji su obilježili rad Hrvatskog nacionalnog vijeća. Gradili smo, povezivali, pokretali procese na koje se čekalo godinama. I zato, s ponosom možemo reći, 2025. bila je godina vidljivih rezultata. Veliki uspjeh ove godine bio je završetak kapitalnog projekta Rasti gdje si posijan. 3 vrtića financirana sredstvima Vlade Republike Hrvatske završena su i svečano otvorena. Nastavili smo s velikim projektom Sagradi mlin gdje je voda, kroz izgradnju i obnovu 7 malih matica u Somboru, Monoštoru, Sonti, Petrovaradinu, Šidu, Rumi i Opovu. U okviru europskih projekata Hrvatska zajednica uskoro će dobiti i svoju prvu suvenirnicu. A uručeni su i ugovori za 32 prekogranična projekta, zahvaljujući kojima se sada već osjeća jačanje kapaciteta naših udruga i župa. Pokrenuli smo program razvoja poljoprivrede Hrvatske zajednice u Srbiji.
osnovali udrugu hrvatskih poljoprivrednika Agrokrov, te započeli projekt Mostovi baštine, zahvaljujući kojem će Gospine suze uskoro stići i na naš bunarić. Obrazovanje je i ove godine bilo naše najveće ulaganje. Organizirali smo maturalce, izlete, ljetne škole, stručne skupove i svakodnevno putovanje naših najmlađih od kuće do škole. Porastao je broj djece u vrtićima, osnovnim i srednjim školama, kao i broj onih koji pohađaju nastavu hrvatskog jezika s elementima nacionalne kulture. Posebno ističemo početak nastave hrvatskog jezika u Beogradu. Dodijeljeno je 149 stipendija učenicima i studentima u Srbiji i Hrvatskoj. Naši srednjoškolci, brucoši i studenti sudjelovali su u projektima, razmjenama kvotama i brojnim izvannastavnim aktivnostima. Kulturni život bio je bogat kao i uvijek. Više od 200 manifestacija organizirale su naše udruge, a susreli smo se i na manifestacijama Srijemci Srijemu u Staroj Pazovi, Šokci i baština u Monoštoru i Bunjevci bez granica u Subotici. Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske dodijelio je više od 1 milijun eura za preko 170 projekata, a Hrvatsko nacionalno vijeće osiguralo je sredstva za redoviti rad naših udruga zahvaljujući donacijama hrvatskih županija. Naše udruge potaknuli smo i da stvaraju prepoznatljive suvenire. Obilježili smo najvažnije datume naše zajednice, a svaki mjesec imali smo kontinuirana usuglašavanja kuda idemo i jesmo li na dobrom putu. Uz nas su i ove godine bili brojni partneri. Vlada Republike Hrvatske na čelu s Andrejom Plenkovićem, Hrvatski sabor, županije, gradovi i općine, Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, Hrvatska matica iseljenika, Srpsko narodno vijeće, Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Republike Srbije i brojni prijatelji naše zajednice. Susretali smo se s našim biskupima i svećenicima s kojima smo surađivali u projektima i zajedničkim vizijama. Naš glas često se čuo u Hrvatskom saboru, što nam je omogućilo da mnoga važna pitanja za našu zajednicu stavimo u fokus. Na studijskom posjetu elektora HNV-a predstavljeni su planovi vijeća i ojačana veza s našim sunarodnjacima, koji su napustili svoje domove nakon 90-ih i žive u Republici Hrvatskoj. Godina je bila ispunjena susretima s ministrima, županima, gradonačelnicima, državnim dužnosnicima i europskim zastupnicima. Dolazili su nam visoki predstavnici i Hrvatske i Srbije. A HNV je bio domaćin i velikom koncertu Gorana Karana. Nakon 5 godina zastoja napokon je pokrenuta izrada akcijskog plana za nacionalne manjine u okviru poglavlja 23, koji će, nadamo se, odrediti europski put Srbije. Naše institucije ove su se godine i kadrovski osnažile. Novu ravnateljicu dobila je novinsko-izdavačka ustanova Hrvatska riječ. Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata dobio je vršitelja dužnosti ravnatelja, a fondacija Antun Gustav Matoš novog upravitelja. Novi ljudi, nova energija, nova snaga zajednice. I na kraju bilo je i propusta. Bilo je neiskorištenih prilika i trenutaka u kojima smo mogli i drugačije. Ali jedno je sigurno, nismo stajali. Nismo se povukli, nismo odustali. I još uvijek smo tu, za vas, zbog vas i radi svih onih koji će jednog dana na ono što smo im zajedno omogućili biti ponosni.
Pozivamo predsjednicu Hrvatskog nacionalnog vijeća u Republici Srbiji i zastupnicu u Hrvatskom saboru koja je zaslužna za brojna postignuća u ovoj godini, Jasnu Vojnić, da nam se obrati. Uvaženi i dragi gosti, poštovani ministre Piletiću, ministre Beriša, uvaženi gospodine Pleša, uvaženi gospodine Zeko Pivač, cijenjeni biskupe Fazekaš, draga gospođo Mesnjak, predstavnici grada Sombora i grada Subotice, gospodine Francus i gospodine Samarčiću, ravnatelji naših institucija, draga Karolina i Josipe, predstavnici Srijemske biskupije, svećenici, vijećnici, djeco i svi vi dragi gosti. Dobrodošli na dan naše zajednice. Dobrodošli na dan kada je prije 23 godine izabran prvi saziv Hrvatskog nacionalnog vijeća, ali i dan kada se malo okrenemo unatrag, malo pogledamo unaprijed, sumiramo i zapravo osvijestimo da i nije tako malo učinjeno u prethodnoj godini. Kako smo i u filmu vidjeli, godina za nama, Bogu hvala, ostavila je konkretne rezultate. Od izgradnje i opremanja vrtića, 7 malih matica, prekograničnih projekata, stipendija, pokretanja programa poljoprivrede, čiji je ugovor danas svečano stigao sa Središnjim državnim uredom, a natječaj će biti raspisan ovih dana, pratite. Pa sve do osnaženih kadrova, većeg broja prvašića i mjesta u Hrvatskom saboru koji nam je Republika Hrvatska prvi puta osigurala u povijesti našeg naroda ovdje. Hvala svima koji ste pomogli. Vladi Republike Hrvatske, ministarstvima, Središnjem državnom uredu, županijama, općinama i gradovima Republike Hrvatske, znate ono kako se kaže, kad imate prijatelja, onda i mali imaju veliku snagu. Ministar koji je večeras ovdje s nama, gospodin Marin Piletić, također nije došao praznih ruku. Otvaramo jedno novo područje u kojem smo već prije nekoliko godina u suradnji sa fondacijom Crofond napravili prve korake, a to je pomoć potrebitima u našoj zajednici. Mi smo godinama prikupljali kako smo znali i mogli, a onda nam se dogodilo kao u onoj priči kad razgovaraju dva prijatelja, jedan pita kako si se ti obogatio? Kaže, dugačka je to priča. Imao sam jednu jabuku, onda sam je uglancao, prodao i kupio sam 2. Onda sam te 2 uglancao, prodao i kupio 4. I onda? Onda je došla tetka iz Njemačke. Tako je i nama bilo. Nakon godina što smo mi sami prikupljali, pojavio se ministar Piletić. Vjerujem da će i on to večeras s vama priopćiti. Hvala vam, ministre, za osjetljivost za našu zajednicu. Hvala i vama, ministre Beriša, što ste opet s nama. Drago mi je da razumijete ono što je nama najvažnije, da borba naša za naš identitet nije borba protiv ikoga. Mi smo ovdje rođeni, ovdje je naš dom i jedino što želimo jeste da i naša djeca ovdje imaju pravo biti ono što jesu. I zato danas želim ponoviti. Hrvati u Srbiji žive sa velikim ponosom i sa puno strpljenja. Ne tražimo ništa posebno, samo ono što nam pripada po zakonu da zaživi i u stvarnom životu. Od akcijskog plana za u okviru poglavlja 23 pa sve do vrtića u Tavankutu. A znate i sami da u našim selima i gradovima ljudi žive zajedno i kao i svi pripadnici ove države dijelimo iste brige, iste radosti, iste borbe. I zato vjerujemo da će dobronamjernih ljudi uvijek biti više nego onih koji nas dijele. Zidovi nikada nikome nisu ništa dobro donijeli, zato se i mi ovdje zalažemo. Mostovi, a ne zidovi. Ovaj naš dan, kao što znate, uvijek i nije samo svečana akademija. On je i podsjećanje na sve one koji su i prije 23 godina sjedili u istoj ovoj vijećnici. Na predsjednike koji su vodili ovu zajednicu, Josipa Ivanovića, Josipa Pekanovića, Branka Horvata, doktora Slavena Bačića, na vijećnike, elektore i na sve vas koji ste dali dio sebe da možemo danas reći ostali smo ovdje, ostali smo svoji.
Hvala i svima koji ćete biti nagrađeni večeras za vaš nesebičan doprinos našoj zajednici. A ono što znate, iduća godina je izborna godina. Završava se 5. saziv Hrvatskog nacionalnog vijeća, poslove privodimo kraju, a pred nama je nova odgovornost. Po prvi put čini se da ćemo imati izravne izbore, kako sada stvari stoje, i zato molim vas upišite se na vrijeme u poseban popis birača Hrvatske zajednice. Nemojte propustiti da imate glas, da odlučujete i nemojte dozvoliti da neko to drugi učini umjesto vas. Pokažite da smo sazreli ne samo za velike projekte, nego i u demokratskoj odgovornosti. Jer ako mi ne biramo budućnost naše djece, tko će? Dragi naši, hvala vam što čuvate svoj identitet, hvala vam što čuvamo jedni druge, snaga je u zajedništvu i ona je večeras ovdje živi među nama. Od srca još jednom svima čestitam Dan zajednice i neka nas i dalje vodi ona najjednostavnija, ali najvažnija misao. Ostani svoj, ostani u svom, ostani ovdje. Čestitam i živjeli. Hvala na divnim riječima. Pozivamo ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Republike Srbije, Demu Berišu, da nam se obrati. Još jednom, dobro večer svima. Ja ću se možda drugačije obratiti gospođi Jasni, draga Jasna, uvaženi kolega ministre Piliću, uvaženi crkveni dostojnici, svi prisutni dame i gospodo. Kada smo odlučili pre sada nekoliko meseci, čini mi se tamo negde aprila meseca 17. kada je oformljena nova vlada Republike Srbije, ja sam u gospođu Vojinić našao pravog sagovornika, pravu osobu. Neko će reći previše je hvalimo večeras. Ne. Nju ne treba hvaliti, ona ima rezultate iza sebe, ima nešto što je imala hrabrosti da učini za zajednicu. Svima nama je poznato, Republika Srbija ima 24 nacionalnih zajednica. Među 24, jedna od, ja bih rekao, među većima je i Hrvatska zajednica. Hrvati u Srbiji žive, jesu svoj na svome. Hrvati imaju svoju zemlju iz koje vuku poreklo. Međutim, mi ćemo se držati onoga što reče koleginica Jasna, zapravo da iskoristimo ovaj pravi most, ovaj koji je najbliži ovdje, ovaj batinski, jel? Koji nam je ovdje najbliži, a ovi u Sremu, pošto vidim da su i kolege iz Srema večeras među nama, njima je lako. Oni ne moraju mnogo da se trude, jer će lakše da pređu Batrovcima, pa će iskoristiti jednu ili drugu stranu. Šta je nama zapravo činiti, a da položaj Hrvatske nacionalne zajednice se digne na veći nivo? To je učinila gospođa Jasna kada je donela odluku da učestvuje upravo, kao što je napomenula, akcioni plan je nama ključni dokument u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava, a koji se bavi položajem nacionalnih zajednica. Puno je uložila, to je dobar plan, mi smo ga pri usvajanju, Savet Evrope će dati svoj stav 15. januara i čini mi se do kraja januara meseca da ćemo ga u potpunosti imati na vladi i da ćemo donijeti odluku šta nam je činiti sa manjinama u budućnosti. Manjine su zapravo najveće bogatstvo Republike Srbije. I tu treba da budu svi ponosni, ne samo večeras u ovom domu kada ste vi Hrvati u pitanju, nego uopšte sve nacionalne manjine. Očekujem
od mojih kolega, od gospodina Plenkovića i njegovih saradnika. Moj kolega Marko Đurić ima izuzetnog saradnika u gospodina Radmana. Njih dvojica izuzetno dobro funkcionišu i primjer su zapravo kako predstavnici dvije vlada mogu da funkcionišu. Tako i mi očekujemo, mi smo uputili kao Ministarstvo za ljudska i manjinska prava jedan poziv našem kolegi u vladi Republike Hrvatske, očekujemo odgovor jer imamo potrebe da razgovaramo, da rešavamo ona pitanja koja su na dnevnom redu. Hrvatsku zajednicu u ovom trenutku opterećuje status u Tavankutu predškolske ustanove, vrtića. Ja sam obećao gospođi Jasni, malo pre sam medijima rekao, a vama ovde u sali obećavam da ćemo taj problem rešiti jer je on rešiv. Postoje određene neslaganja, ali je to nešto što može biti premošteno i da deca iz Tavankuta imaju ono što im je namenjeno. Tako da ne bi dužio večeras mnogo više. Gospođa Jasna, iduće godine pozivam sve vas koji ste u sali, registrujte se na vreme. Jako mali je broj Hrvata koji je registrovan, vi znate i ja znam koji je to broj zapravo, jer mi vodimo posebne biračke spisove za nacionalne manjine. Ajte iskoristite priliku tamo do maja meseca pa se iduće godine registrujte što većem broju da zajednica zapravo popuni ono što ste stvorili u Sremu, Šidu, Rumi, u Beogradu, pa kraj krajeva vi ste zauzeli svoje mjesto i u Beogradu. Eto, moj bivši saradnik, gospodin Marin, je, koliko sam primetio, sada predstavnik zajednice u Beogradu i to je dobro. U svakom slučaju, neka vam ovaj praznik bude sretan, onaj ko dođe ili ukoliko ostane gospođa Jasna i iduće godine nakon novih izbora, težak zadatak, ali budite ponosni jer ste postigli izuzetno dobre rezultate. Živela Srbija i sretan vam praznik! Prvi put u posjetu našoj zajednici je i gospodin Marin Piletić, ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Republike Hrvatske. Pozivamo ga da nam se obrati. Hvala lijepo. Poštovana predsjednice Vojnić, draga Jasna, poštovani kolega ministre, preuzvišeni oče biskupe, drage Hrvatice i Hrvati, Srijemci, Bunjevci, Šokci, dragi predstavnici lokalne vlasti ovdje u Vojvodini, sve vas od srca pozdravljam jednim bećarcom, kako mi to u Slavoniji kada prvi put dolazimo volimo kazati. Mene moji naučili preci, kad dolaziš hvaljeni su sreci. Pa onda evo tako i ja vama. Na samom početku želim čestitati ovaj nacionalni dan, dan kada se prisjećate ne samo osnivanja Hrvatskog nacionalnog vijeća, nego ja bih rekao četvrt stoljeća institucionalnog okvira koji okuplja i pod kojim se okuplja hrvatski narod ovdje u Srbiji. Moja poruka vama večeras uz čestitku, a dolazi i od samog predsjednika Vlade Plenkovića je: niste sami. U trenucima i u vremenu došašća kada iščekujemo onaj kršćanski blagdan koji nas sve kršćane okuplja pod jednom vrlo jasnom parolom: rođenje djeteta i pobjeda svjetla nad tamom. Predsjednica Vojnić je izložila, i kroz ovaj film smo mogli vidjeti što smo mi to sve nekako zajednički činili. U tom smislu ja vam zaista od srca čestitam
što ste prepoznali da svjetlo i da ovakve male radosti mogu oplemeniti čovjekov život i onda kada se svakodnevno susreće s brojnim izazovima. To je snaga Hrvatske zajednice ovdje i Hrvatskog nacionalnog vijeća u Srbiji i nama će biti kao hrvatskoj vladi čast da i dalje nastavimo vas pomagati, biti vam partner i jednostavno pronaći izvor, ne samo onaj politički, nego u financijskom smislu okvir koji će vaša nastojanja i vaše ciljeve i aktivnosti pretvoriti u konkretna djela. Po prvi put, reče Jasna, u Hrvatskom saboru, tisućljetnoj instituciji, čiji se crkveni sabora ove godine sjećamo i obljetnice 1100. od krunidbe kralja Tomislava, okupljao hrvatski narod. I to tijelo koje je oduvijek i za hrvatski narod, ne uvijek u prilikama kakvima danas živimo, bio upravo ona kuća gdje su se hrabri muževi i žene hrvatskog naroda okupljali i promišljali budućnost našeg naroda. Vi danas imate svoj glas u toj istoj kući. Hrvatskom saboru, našem parlamentu, jednom od zakonodavnih tijela najviše razine Europske unije, vašu predsjednicu Jasnu Vojnić. Glas Hrvata iz Srbije, glas autohtone zajednice koja stoljećima ovdje je oplemenjivala ovaj prostor, učinila ga, neću reći boljim, ali cjelovitijim. I taj glas je danas u Zagrebu prepoznat na način da je nama zaista drago ovdje i u Srijem, i u Vojvodinu, i u Bačku doći, i među Bunjevce doći, dakle svugdje gdje možemo pružiti ruku suradnje i reći i ponoviti. Niste sami. Iskoristili ste priliku, pokucali na vrata gdje trebate pokucati, ne samo Vlade Republike Hrvatske, nego i Vlade Srbije i ja vjerujem da će vaš budući rad, vaše zalaganje itekako biti prepoznato, ali to je manje bitno. Bitno je da u ovom zajedništvu hrvatskog naroda pod sada kućom Hrvatskog nacionalnog vijeća nastavite dalje realizirati svoje projekte i da ovi filmovi u budućnosti ne traju dulje nego da nastave ovaj intenzitet prikazanog i učinjenog i ja vam još jedanput u ime Vlade Republike Hrvatske na tome čestitam. Svima vama koji smo došli danas proslaviti ovaj dan, želim ujedno i nadolazeće božićne blagdane čestitati, poželjeti vama, vašim obiteljima svako dobro, na dobro vam došlo sveto porođenje Isusovo i čestit Božić. Dar! Kako je ovo iznuđeno? Prvo se čestita Božić, a onda predaje dar, Jasna, ali vidim ja. Kao što ste mogli vidjeti, čitav niz projekata je već isfinanciran i ponovit ću, financirat će se i u budućnosti. Malo prije sam i predstavnicima medija rekao da i Hrvatska i Srbija, zapravo cijela Europa, susreću se sa izazovom starijeg stanovništva, starenja. Mi kao nacije nemamo takav demografski potencijal kakvi imaju neki drugi kontinenti. I to je pitanje na koje čitava Europa mora ponuditi jedinstven odgovor. I zbog toga na razini Europske unije politika pravilnog pristupa upravo, dakle, sve starijem stanovništvu mora pronaći nekakav jedinstven odgovor. Mi u Hrvatskoj smo to učinili uz čitav niz drugih aktivnosti kroz program Zaželi, koristeći sredstva Europske unije, 460 milijuna eura smo iskoristili da zaposlimo 9.000 dugotrajno nezaposlenih i time došli na nikad manju razinu
i postotak nezaposlenih u Hrvatskoj i pružimo pomoć u kući za više od 60.000 naših starijih nemoćnih koji žele ostati u svom domu, koji ne žele otići u nekakvu instituciju, dom za starije, nego upravo biti u svom domu, ali imati nekoga ko će svaki dan navratiti, ako ništa drugo priupitati kako je. Uz to naravno i pomoći u kućanskim poslovima, nabavci lijekova, prehrane i jednostavno pomoći. Takav primjer i pristup želimo ponuditi i hrvatskoj zajednici ovdje u Srbiji i upravo zbog toga već iduće godine novci su u proračunu osigurani. Raspisat ćemo javni poziv gdje očekujemo da će se javiti netko od tijela hrvatske zajednice kako bi taj jedan model izravne i najočitije podrške starijem stanovništvu bio dostupan ovdje u Srbiji, kako bi to bio već uvod u jedan model s kojim će Srbija sasvim sigurno morati također svojim politikama i svojim konkretnim aktivnostima odgovoriti, da evo to bude još jedan doprinos Vlade Republike Hrvatske u jačanju hrvatske zajednice ovdje u Srbiji, a i da zapravo model koji smo mi implementirali, razrađivali, koji je imao neke svoje početne izazove i možda neke krive korake, a danas predstavlja jedan od najboljih socijalnih programa na razini Europske unije. Biće nam drago to iskustvo i tu priliku da ga primijenite ovdje u Srbiji podijeliti s vama. Do tad da ste mi živo i zdravo. Hvala ministre Piletiću što ste večeras sa nama i na riječima potpore. Hrvatsko nacionalno vijeće u Republici Srbiji u listopadu objavilo je javni poziv za podnošenje prijedloga za dodjelu priznanja za 2025. godinu. Nakon pristiglih prijedloga, odluke Povjerenstva za dodjelu priznanja i Vijeća HNV-a došao je red na dodjelu sljedećih priznanja. Priznanje dr. Josip Andrić za doprinos hrvatskoj kulturi, priznanje Pajo Kujundžić za doprinos obrazovanju na hrvatskom jeziku, priznanje Ban Josip Jelačić za društveni rad u hrvatskoj zajednici. Priznanje dr. Josip Andrić za doprinos hrvatskoj kulturi za 2025. godinu dodjeljuje se Josipu Dumenčiću Meštu. Čestitamo! Pozivamo gospodina Josipa da nam se pridruži. Poslušajmo i obrazloženje. Postoje ljudi čije riječi nisu samo zapis na papiru, koji svojom poezijom ne pišu samo stihove, nego čuvaju vrijeme, govor i uspomene svoje zajednice. Jedan od njih je naš pjesnik, poznat kao meštar, gospodin Josip Dumenčić iz Bođana. Josip od svoje 15. godine, već 6 desetljeća, bilježi radost i tuge, ljepotu i težinu života, ritam rodnoga kraja i toplinu govora koji nestaje ako ga netko ne sačuva. A Josip ga čuva, svjesno, postojano, s ljubavlju koja se ne može naučiti, nego samo naslijediti iz zemlje i naroda iz kojih je potekao. U njegovim pjesmama vječita su inspiracija dragi Bog, hrvatski narod, hrvatski čovjek, te svaki komad zemlje kojom naš znameniti pučki pjesnik kroči. Njegove zbirke, šokačke radosti i tuge, čudan ovaj bili svit, svitanje riječi, vrckave čigre, moja baština nisu samo knjige. To su spomenici jednoj kulturi, čuvari ikavice, čuvari identiteta. U njima živi Bačka kakvu pamtimo, kakvu volimo i kakvu želimo ostaviti djeci. Njegove pjesme pronašle su put u više od 60 publikacija, u antologije, u manifestacije, u susrete pjesnika. Ali najvažnije, pronašle su put u srca ljudi koji se u njima prepoznaju. Njegovo najnovije djelo, Bođani u srcu,
prilozi za onomaističko povijesnu građu Hrvata u Vojvodini još je jedna potvrda da on ne piše samo da bi stvarao, nego da bi sačuvao, da bi ostavio trag, da bi naša zajednica znala tko je bila, tko jest i tko može biti. Josip Dumendžić dobitnik je brojnih nagrada, a vjerujemo da mu je najdraža od svih što će, zahvaljujući njemu, naš govor, naša riječ i naša priča živjeti kada nas ne bude. Zato večeras na danu zajednice Hrvatskog nacionalnog vijeća s dubokim poštovanjem i zahvalnošću odajemo priznanje gospodinu Josipu Dumendžiću Meštru, čovjeku koji je svojim zapisima sačuvao ono što je najdragocijenije, dušu jednoga naroda. Pozivamo predsjednicu Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasnu Vojnić te ministra Demu Berišu da uruče priznanje. Si Marija i dobra večer. Lijepo je vidjeti ovu salu punu, znači da nešto vrijedimo. Ovo je naš praznik, jedan od 4 praznika Hrvata u Vojvodini i evo, održava se 23 godine, kako je rečeno, djeluje Hrvatsko nacionalno vijeće. U to ime želim se zahvaliti predsjednici Jasni Vojnić, Hrvatskog nacionalnog vijeća i saborskoj zastupnici u Saboru Republike Hrvatske na svema onome što čine. Ja kada razmišljam o ovoj nagradi, onda kažem ovako, prosudbeno vijeće je donijelo odluku HNV-a da ove godine pripadne meni izuzetno vrijedna nagrada dr. Josipa Andrića, hrvatskog velikana, koji je mnogo toga ostavio. Držim da nisam ja najzaslužniji da je primim, međutim imao i od mene i bolji, ali ove godine je to ovako ispalo i ja se puno zahvaljujem. Moram zahvaliti i predlagaču, gospodinu Dariju Bošnjaku, koji me je predložio i taj prijedlog podnio Hrvatskom nacionalnom vijeću, te sam tako došao kao kandidat koji je ostvario ovu nagradu. I treća moja zahvala ide moje suprugi, Slavici, moje suputnici životnoj, s kojoj sam u srpnju mjesecu ove godine obilježili 50 godina braka. Uvijek je bila uz mene i razumije ono što ja radim, ono što me moja nutrina tjera, moja duša, moje srce. Da će Bog, bit će pisanja i dalje i ono što bi stavio kao apostrof ili akcentuaciju, kultura, tradicija, običaji, vjera, identitet, jezik, to moramo sačuvati. Šokačka ikavica, taj dio mi izumire. Bunjevačka se još drži kako tako, ali ona je pod pritiskom, gubi se, nema govornika. Zato apeliram na sve koji se bave time da sačuvamo svoj identitet, svoju vjeru, pogotovo jezik. Po njemu se jedino možemo poznati da znamo tko smo, što smo i odakle smo. Hvala lijepa i hvala na pozornosti. Prije dodjele nagrade u području obrazovanja poslušajmo naše raspjevane zvjezdice s voditeljicom Marinom Pjuković koja će nas razveseliti pjesmom Zvona zvone.
se i sprema, duša se i srce za Isusa priprema. Zvone, zvone, zadzvoni glas, učas malo, slavljeni glas. Zvone, zvone, nek se zna, slave malog Isusa. Zvone, zvone, zadzvoni glas, učas malo, slavljeni glas. Zvone, zvone, nek se zna, slave malog Isusa. Isusa ja volim svojim srcem cijelim, zato rado molim, sa bližnjim dobro dijelim. Božićno to vrijeme u svakom srcu traje, kada pažnju ljubav nesebično daje. Zvone, zvone, zadzvoni glas, učas malo, slavljeni glas. Zvone, zvone, nek se zna, slave malog Isusa. Zvone, zvone, zadzvoni glas, učas malo, slavljeni glas. Zvone, zvone, nek se zna, slave malog Isusa. Slave malog Isusa. Raspjevane zvjezdice donijele su blagdanski duh, a mi nastavljamo dalje s priznanjima. Sljedeće priznanje ide u ruke osobi koja je mnogo učinila upravo za djecu i obrazovanje na hrvatskom jeziku. Priznanje Pajo Kojundžić za doprinos u području obrazovanja na hrvatskom jeziku Hrvatsko nacionalno vijeće dodjeljuje Juri Miškoviću. Čestitamo! Nažalost, gospodin Jure Mišković nam se ispričao te se zbog zdravstvenih razloga danas nije mogao pridružiti ovoj svečanosti. A sada poslušajmo obrazloženje dodjele ovog priznanja. U vrijeme kada Hrvati u Srbiji nisu imali sustavnu potporu iz matične domovine, opstanak naše zajednice najviše je ovisio o iznimnim ljudima, o onima koji su imali hrabrosti i srca prepoznati kako je svaka pružena ruka važna. Među takvim ljudima istaknuo se čovjek koji nikada nije dopustio da nada Hrvata u Vojvodini utihne. Dobro poznato ime u zajednici, osobito u obrazovnom dijelu, Jure Mišković. Kao dugogodišnji ravnatelj osnovne škole Stjepan Radić u Božajkovini, Jure je bio naš oslonac onda kada nam je najviše trebao. Predstavljao nas je pred školama i institucijama u Hrvatskoj, otvarao nam vrata ministarstva, poticao suradnje, edukacije i povezivanja s Hrvatima diljem svijeta. Zajedničke suradnje donijele su mnoge projekte koji su obilježili naš razvoj. Upravo, zahvaljujući njegovoj inicijativi i vrijednom donacijom, škole u Vojvodini dobile su udžbenike, lektirna izdanja i brojna didaktička sredstva koja su bila prijeko potrebna. Možda je najljepši dio naše suradnje njegova spremnost ugostiti svakoga iz naše zajednice. Od volontera etnog kampa do punog autobusa djece. Svi su bili dobrodošli, svi su bili počašćeni, a mnogima je upravo taj posjet ostao u srcu. A i on je jednako rado dolazio k nama kao pravi prijatelj. Podrška koju nam je godinama pružao bila je više od suradnje. Bila je znak da nismo sami, da postoje ljudi koji vide, čuju i osjećaju potrebe jedne male, ali ponosne zajednice.
Moramo priznati da ima još takvih pojedinaca i dobročinitelja. Nadamo se da će naša zajednica svima njima nekada, na neki način, zahvaliti i poručiti da ni male geste nismo zaboravili. Danas, na danu zajednice Hrvatskog nacionalnog vijeća, s ponosom i iskrenom zahvalnošću odajemo priznanje Juri Miškoviću za njegovu nesebičnu potporu, za prijateljstvo koje je nadživjelo projekte i programe i za svaku gestu koja je na putu našeg zajedništva ostavila dubok i trajan trag. Gospodinu Juri naknadno ćemo dostaviti priznanje. Nastavljamo i s posljednjim priznanjem za večeras. Priznanje Ban Josip Jelačić za društveni rad u Hrvatskoj zajednici. Hrvatsko nacionalno vijeće ove godine dodjeljuje Galeriji Prve kolonije naive u tehnici slame Tavankut. Pozivamo Ljubicu Vuković-Dudić, predsjednicu galerije, da nam se pridruži. Poslušajmo i obrazloženje. Umjetnost slamarstva u Bačkoj razvila se iz jednostavnih svakodnevnih rukotvorina u prepoznatljivu i danas neprocjenjivu kulturnu baštinu bunjevačkih Hrvata. Iz jednostavnih vjenčića i glasova, iz ruku djevojaka koje su plele zahvalnost za žetvu, stvarali su se prvi ukrasi dužijance, a onda su polako i strpljivo, kao što žito raste, nastajali i prvi reljefi, prizori salaša, polja i svakodnevnice Bačke ravnice. Sve ono što je činilo život, slamarke su znale pretvoriti u ljepotu. Nastanak prve slike od slame Ane Milodanović 1962. godine pod nazivom Rit i pokretanje kolonije naive u tehnici slame 1986. značili su početak organiziranog likovnog djelovanja koje je stvorilo vrijednu zbirku slika i predmeta od slame. Galerija Prve kolonije naive u tehnici slame Tavankut, osnovana 2011. godine, nastala iz potrebe da se sustavno organizira, zaštiti i prezentira bogati fundus slamarske umjetnosti koji se oblikovao u Tavankutu tijekom više od pola stoljeća. Zahvaljujući stručnosti, predanosti i viziji profesorice Ljubice Vuković-Dulić, galerija i slamarke postali su najprepoznatljiviji dio kulturne baštine bunjevačkih Hrvata, a Tavankut nezaobilazno mjesto naših posjetitelja. Zato večeras s ponosom i zahvalnošću Hrvatsko nacionalno vijeće u Republici Srbiji dodjeljuje priznanje Galeriji Prve kolonije naive u tehnici slame Tavankut za očuvanje jedinstvene baštine i neumornu ljubav prema umjetnosti. Pozivamo predsjednicu Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasnu Vojnić te ministra Marina Piletića da uruče priznanje. Kao predsjednica galerije, nagradu i čestitku srdačno prenosim članicama udruge
bez čijeg entuzijazma, energije i privrženosti svako formalno postojanje udruge ne bi imalo smisla. Instituciju čine ljudi, njihovi postupci i rezultati. Galerija je samo forma koja od 2011. godine nastoji projektno usmjeravati u nekoliko strukovnih i društveno korisnih smjerova ono što naše slamarke stvaraju u Tevom kutu. Sada već od 1962. godine, kako individualno, tako i unutar sekcije udruge Matija Gubec ili likovne kolonije. One nose odgovornost čuvarica i nositeljica jednog od elementa nematerijalnog kulturnog nasljeđa Hrvata u Srbiji, a naša je odgovornost da ih pratimo u svim promjenjivim okolnostima koje uvjetuje kontekst vremena. Galerija će stoga i nadalje biti jedna od baza u kojoj će slamarke imati svoj dom i potporu za stvaranje, a vjerujem da će potporu dobiti i od svih onih institucija koje prepoznaju važnost očuvanja identitetskih odrednica Hrvata u Srbiji, kao što je Hrvatsko nacionalno vijeće. Zahvaljujem se. Čestitamo još jednom svim nagrađenima. U blagdanskom smo ozračju, a posebno nas veseli što su večeras s nama članovi Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva Tomislav iz Golubinaca. Svojim divnim glasom ovu večer upotpunit će Nikolina Gašparović uz pratnju tamburaša. Bijeli Božić zasjao kao zlatni brijeg i u sobi ostao jer je vani snijeg. Božić bijeli začaran, radostan i svet, možda takav jedan dan zbliži cijeli svijet. Božić bijeli začaran, radostan i svet, možda takav jedan dan zbliži cijeli svijet. Noćas će nas grijati okićeni Bog i naš dom će sijati kao carski dvor. Božić bijeli začaran, radostan i svet,
Ovime smo stigli i do kraja večerašnjeg programa. Sve vas, draga publiko, nakon posljednje pjesme očekujemo na domjenku u pretvorju Vijećnice. U susret Božiću imamo priliku okupiti se svi u našoj matici u petak 19. prosinca s početkom u 17 sati. Sve vas srdačno očekujemo. S vama su večeras bili i kroz program vas vodili Katarina Pivković I Darko Temunović. Završnom pjesmom nastalom u Golubincima, točno u ponoć, ostajemo u blagdanskom duhu. Želimo vam ugodan ostatak večeri, sretan praznik Hrvatske zajednice, kao i sretne i blagoslovljene nadolazeće božićne i novogodišnje blagdane. Točno u ponoć, točno u ponoć.